Prehrana kod bolesti probavnog trakta, posebno kod autoimunih bolesti i upalnih bolesti crijeva, je izazovna, kompleksna i teško je pronaći jedan model, jedan jelovnik koji bi odgovarao svima. Različite tegobe, ista bolest, isti simptomi. Mnogi se okreću radikalnim rješenjima poput sirove hrane ili plant-based ili prehrane na biljnoj osnovi, ulazeći tako u područje gdje ulaze u rizik od gubitka određenih nutrijenata koje primjerice sirova hrana ne sadrži ili gubitka tjelesne mase ako im je već masa bila niska ili blizu niske, to može biti onda i ugroza za zdravlje. Možemo li raditi izbore u hrani koji će utjecati na povlačenje simptoma, njihovo smanjivanje? Jedan od poznatih modela kojima se danas sve više govori je FODMAP prehrana. Što je FODMAP prehrana? To je jednostavan princip izbjegavanja fermentabilnih namirnica. Slova F, O, D, M, A, P govore svaki za sebe o dijelovima hrane, vlaknima koji mogu fermentirati. Posljedica fermentacije je proizvodnja plinova i na druge načine se to može reflektirati na simptome. Mnogima je FODMAP prehrana pomogla i tu treba naučiti, to je isto proces učenja o namirnicama koje sadrže nizak udio FODMAP-a i kako ih kontrolirati, odnosno kako ih uvesti u prehranu i kako pronaći onu količinu koja neće izazivati simptome. Zašto to činimo? Jer ako sve poizbacamo, ako sve maknemo iz prehrane, jako ćemo si suziti broj namirnica iz kojih možemo dobiti nutritivne tvari i tu onda će doći do izazova kako osigurati sve vitamine, minerale, omega-3 i druge esencijalne tvari koje našem tijelu trebaju za normalno funkcioniranje, posebno u stanjima upalnih i autoimunih bolesti. Naučite što je FODMAP, ako vam to može pomoći kako primijeniti FODMAP princip izbora kod namirnica.